Evo ga, podsjetio bih vas da je danas u 21. stoljeću gospodarenje otpadom civilizacijsko pitanje. Čistoća naših ulica i prometna rješenja su ono što odlikuje uspješnu gradsku vlast. Nažalost, u gradu Zagrebu to se nije desilo. To pokazuje i da gradska vlast ima sasvim neke druge prioritete, što se vidi iz prijedloga ovog proračuna za 2024. gdje glavni problemi grada Zagreba nisu uvršteni u proračun. U protekle 2,5 godine, evo kako predsjednik Zagrebačkog HSLS-a, mi na redovitim tiskovnim konferencijama ponedjeljkom upozoravamo, ali i predlažemo, za razliku od ostalih političkih opcija, gradu Zagrebu rješenja i od gospodarenja otpada i od prometnih rješenja. Nažalost, to nije dobilo pozitivan odaziv. Uglavnom se gradska politika do sada bazirala na takvim takozvanim zelenim salonskim politikama, gdje se deklarativno se vodila zelene politike, igrali smo se sa različitim vrećicama i to je sve što se u gradu Zagrebu napravilo po pitanju gospodarenja otpada. Evo, kad rezimiramo zadnje 2,5 godine, možemo vidjeti da je uvođenje vrećica, plavih zagrebačkih vrećica, napravilo više nereda nego koristi u gradu Zagrebu. Sa druge strane, što se napravilo? Napravilo se 5 pozivnih spremnika. Gradu Zagrebu su bile na raspolaganju sredstava fondova. Nažalost, zbog ideoloških barijera, gradonačelnik Tomašević i stranka Možemo je od tog projekta odustao i novci Europske unije su propali 2021. godine, zato nije bilo prihvatljivo da se u taj plan uvrsti energane. Nažalost, danas vratili smo se natrag u 2014. godinu, negdje gdje smo bili prije 10 godina. Nije ovog što je rekao i moj kolega, nije ovo problem od jučer i bivši gradonačelnik je cijeli niz godina populističkim izjavama izbjegavao rješenje problema, ali kada je došlo voda do grla, oni krenulo se u realizaciju projekta gospodarenja otpada u gradu Zagrebu i za što su bile predviđena sredstva Europske unije. Nažalost, dolaskom nove vlasti od kojeg smo očekivali da pače da će taj proces ubrzati, ti procesi su se zaustavili, novac je propao, odustalo se od kompostane u Novskoj, a kao što vidimo, sustavnog gospodarenja otpada nema, neki je sustav okrenut skroz na glavačke, krenuli smo od krova prema temelju graditi kuću na gospodarenju otpada u gradu Zagrebu. Ono što mi vidimo je da gradu Zagrebu već ne sutra, nek jučer, je počelo prijetiti talijanski scenarij gdje 800.000 građana neće moći odlagati nigdje svoje smeće. I ja mislim da je to dobra tema i za ovaj Hrvatski sabor i pozivam kolegicu Sandru Benčić, je li ovo nacionalno pitanje, jer skoro svaki četvrti građanin Republike Hrvatske neće sutra imati gdje odlagati odbor, da se zove Saborski odbor za zaštitu okoliša na kojem je ona čelu i da se povede rasprava ako grad Zagreb ne može riješiti problem, što je žalosno, sa najvećim proračunom u povijesti grada Zagreba od preko 2 milijarde eura, onda očigledno treba ovdje intervenirati država, jer će i na račun toga svi naši norme koje su nam nametnute od Europske unije o gospodarenju otpada